Dobar dan, dobrodošli u vijesti. Od 15 do gotovo 200 eura, toliko roditelji u Brodsko-posavskoj županiji izdvajaju za boravak svoje djece u vrtićima. Preostali iznos do pune ekonomske cijene plaćaju općine i gradovi. No od rujna prema najavama dio troškova preuzet će država. Kriteriji sufinanciranja prema uredbi o kriterijima i mjerilima za utvrđivanje iznosa sredstava za fiskalnu održivost dječjih vrtića bit će indeks razvijenosti. Onima s najnižim indeksom država bi sufinancirala 50% troška vrtića, dok bi onima u prvom stupnju pomogli sa 6,25%. Ako ima 20 djece, od toga je, ako je ekonomska cijena prosječna izvedena na 2500 kuna, za tih 20 djece će država uplatiti pola iznosa. 20 puta 2500, pola od toga će država dati svaki mjesec za tu upisanu djecu. Od 50% sufinanciranja do 8, do ovih što su indeks 8 razvijenosti, tamo je 6,25 koliko sam zapamtila. Tako da tih 6,25 puta broj djece koje su u tim razvijenim gradovima zapravo jako veliki broj djece, će najmanje novca doći. Što znači da, a najveća je potreba jer ljudi zapravo, kako vidimo u Hrvatskoj, uglavnom žive tu gdje su veliki gradovi. Više od 10.300 žena u Slavoniji do sada je kroz projekte iz programa Zaželi bilo zaposleno na skrbi o starijima i nemoćnim osobama, njih više od 58.000. Sve to samo po sebi opravdava potrebu nastavka programa i to na dulje razdoblje. Resorni ministar najavio je nove natječaje i to za kolovoz. Biće to javni poziv naziva Zaželi prevencija institucionalizacije u ukupnoj vrijednosti od 100 milijuna eura. Najviše, naravno, sve nas zanima program Zaželi, datum objave poziva 21. kolovoz, a za primanje projektnih prijava od 11. rujna. Tjedan iza službenika Policijske uprave Brodsko-posavske u proteklih 7 dana evidentirano je 41 kazneno djelo, a dogodilo se ukupno 26 prometnih nesreća. U tri prometne samo za vikend teško su stradale 3 osobe, najteže prometne nesreće dogodile su se na autocesti A3 te u Slavonskom Brodu i na sjevernoj veznoj cesti. Prometni policajci posla su imali i s recidivistima, te su tako dvojica od njih privremeno ostala i bez svojih vozila. U prvom slučaju od 20-godišnjaka su oduzeli motocikl. Dakle, utvrđeno je da 20-godišnjak upravlja motociklom iako mu je istekla važnost prometne dozvole, upravljao je prije stjecanja prava na upravljanje motornim vozilima i na glavi nije nosio zaštitnu kacigu. Policijski službenici su sukladno zakonskim odredbama od 20-godišnjaka oduzeli motocikl. On je zadržan u policiji do okončanja postupka, a protiv njega policijski službenici podnose optužni prijedlog. Nogometaši Slavonca iz Brodskog Stupnika pobjednici su 19. memorijala Josip Joka Pavlović, koji se svake godine u organizaciji NK Slobodnica održava u sjećanje i spomen na bivšeg predsjednika kluba. Drugi je bio amater, treći vinogorac iz Brodskog Vinogorja, dok je četvrto mjesto pripalo Posavcu iz Kanjiže. Odigrane su i dvije revijalne utakmice između veterana Slobodnice i veterana općine Bebrina, te seniora domaće Slobodnice i Marsonije. Do naslova pobjednika momčad iz Brodskog Stupnika došlo je nakon što je prvo u polufinalu s 1:0 bila bolja od vinogorca, da bi u finalu s istim rezultatom sladila i amater. Naslov Slavoncu donio je Ilija Vrbanić, koji je postigao pobjedonosni pogodak protiv amatera, dok je najbolji vratar na turniru David Vrlić uspješno sačuvao svoju mrežu, te momčad Marka Barišića na memorijalu u Slobodnici nije primila pogodak. Pa naravno da tu smo malo, evo kažem, oslabljeni, 5-6 standardnih igrača fali, ali evo, jučer smo iznadili vinogorca koji je rang iznad nas, koji čak planira možda nešto i više, odigrali smo jednu discipliniranu utakmicu, taktički dobru, iskoristili svoju šansu, evo danas finale sa amaterom, dobrom ekipom, malo ispremnijom od nas, ali evo kažem opet, jedan gol iz jedne dobre akcije i borbeno do kraja, kažem, odnijeli smo pobjedu. Danas će u kontinentalnom dijelu Hrvatske biti promjenjivo i vrlo nestabilno vrijeme uz pljuskove i grmljavinu, mjestimice i uz olujna nevremena. Puhat će umjeren do jak jugozapadni vjetar, a uz nestabilnosti bit će prolazno i olujnoga vjetra. Najviša dnevna temperatura zraka od 27 do 32 Celzijeva stupnja. Bilo to sve u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Hvala što ste bili s nama. Ostanite dalje uz program SBTV-a. Lijep pozdrav!